Drage kaštelanke i kašteljani, dame i gospodo, uvaženi gosti, dobar vam dan i dobrodošli na svečanu sjednicu Gradskog vijeća grada Kaštela povodom Dana grada. Ovaj važan datum za naš grad obilježavamo po prvi put na ovako neobičan način, a iskreno se nadamo i posljednji. Pandemija je korjenito promijenila naše živote i svakodnevnicu, no nije promijenila potrebu da obilježimo važne događaje naše povijesti, a to je u ovom slučaju nastanak Trpimirove darovnice, kao ni potrebu da istaknemo važne ljude naše sadašnjosti, a to su naši ovogodišnji dobitnici gradskih nagrada i priznanja, koje najljepše pozdravljamo jednim velikim pljeskom. A kad smo kod važnih ljudi, prisjetimo se i svih onih koji su živote dali za Hrvatsku, posebno žrtve naših poginulih branitelja, te vas pozivam minutom šutnje odajmo počast. Laka im Hrvatska zemlja. U ime Stožera civilne zaštite grada Kaštela molim vas da se tijekom sjednice pridržavate svih propisanih epidemioloških mjera kako bismo ovu sjednicu sigurno i dostojanstveno realizirali u datim okolnostima. Unaprijed zahvaljujemo na razumijevanju. Dozvolite mi sada da pozdravim ovdje prisutne goste koji su nas počastili svojim dolaskom. Velikim pljeskom pozdravimo izaslanika Sabora, izaslanika predsjednika Sabora Republike Hrvatske, saborskog zastupnika gospodina Antu Sanadera. Pozdravimo i izaslanika premijera Republike Hrvatske, župana Splitsko-dalmatinskog gospodina Blaženka Bobana. Pozdravljamo sve nazočne vijećnike gradskog vijeća i pročelnike, predstavnike udruge roditelja poginulih branitelja, predstavnike vatrogasnih društava Crvenog križa, ravnatelje gradskih ustanova te sve vas, dragi prijatelji, koji ste danas s nama. Posebno još jednom pozdravimo nazočne dobitnike nagrade grada Kaštela za 2020. godinu. A sada ću riječ prepustiti predsjedniku gradskog vijeća Kaštela. Pozdravite gospodina Ivana Udovičića. Poštovani i dragi prijatelji, gosti, uzvanici, poštovani potpredsjedniče Sabora Republike Hrvatske, gospodine župane, gradonačelniče, zamjenici gradonačelnika, od srca vas pozdravljam i želim dobrodošlicu na proslavu Dana grada Kaštela u ime svoje i te u ime Gradskog vijeća grada Kaštela. Posebno pozdravljam hrvatske branitelje i obitelji poginulih hrvatskih branitelja. Svima vama, kao i svim našim sugrađanima, iskreno čestitam Dan grada Kaštela. Iskrenu čestitku upućujem nagrađenim pojedincima i kolektivima, jer vaš doprinos zajednici ima posebnu vrijednost, vi ste bogatstvo naše zajednice, jer ste svojim dugogodišnjim radom u područjima vaših zanimanja istakli vrijednosti koje su prepoznate od drugih. Takve vrijednosti pomažu i oplemenjuju našu sredinu, a nas obvezuju da budemo bolji. Posebne okolnosti u kojima živimo zadnjih godinu dana umanjili su obim proslave ovogodišnje svečanosti, ovog značajnog datuma za Kaštela, te smo bili prinuđeni smanjiti broj gostiju na svečanu sjednicu u cilju zaštite zdravlja našeg, ali i naših bližnjih. Međutim, nećemo tražiti razloge da zbog toga preskačemo ili odgađamo obveze koje su pred nama. Dužni smo podnijeti račun našim građanima i kazati na koji način upravljamo resursima kojima grad raspolaže, kako trošimo zajednička gradska sredstva i kako to utječe na kvalitetu grad plodnih polja, izuzetnog geografskog položaja, tvrdim, izrazito dug. A vjerujem i u ime svih ostalih vijećnika da su sve izglasane odluke u ovogodišnjem i prošlim mandatima iz čestitih namjera kako bi opravdali svoj rad u najvažnijoj gradskoj instituciji. Usvajanje godišnjeg gradskog proračuna i njegova realizacija pod povećalom su svih koji prate rad gradskog vijeća. Današnje mogućnosti
prijenosa informacija apsolutno svima omogućavaju uvid u svaku utrošenu kunu gradskog proračuna. Jedan smo od najtransparentnijih gradova u Hrvatskoj kad su u pitanju informacije o radu gradske uprave, financijska izvješća i planovi. Što i kako smo radili zadnje 4 godine, imat ćemo priliku i vidjeti kroz prezentacije koje će slijediti tijekom svečane sjednice. Ključni komunalni projekti gradske prometnice, vodoopskrba i odvodnja, godinama su bili tema svih naših izvješća, ali i prijepora na sjednicama gradskog vijeća. Sad konačno možemo kazati da smo blizu cilja. Ušli smo u fazu izgradnje kanalizacijske mreže i spajanje samih objekata na istu, a financijska sredstva su osigurana najvećim dijelom iz EU fondova. Trenutno se radi na 10 gradilišta od Štafilića do Sučurca i nema prekida radova dok zadnji objekat u gradu ne priključimo na vodovodnu i kanalizacijsku mrežu. Ja molim evo samo sve vas i naše građane na strpljenje, razumijevanje, jasno, pomoć na terenu uvijek će biti dobrodošla. Kao što smo spomenuli prijašnjih godina, cijelo vrijeme razmišljamo o novim ulaganjima kako bi podigli kvalitetu života i otvorili nove poslovne perspektive. Intenzivno se ulaže u priobalni dio Kaštela, što možemo vidjeti na primjeru novoplaniranih lučica, neke se već grade, te proširenja i zaštite obalnog dijela. Kupnjom 250 tisuća metara kvadratnih zemljišta od kaštelanskih staklenika otvaramo nove perspektive i mogućnosti i želimo pokazati da vodimo računa o našim prirodnim potencijalima. Grad mora upravljati svojim resursima i ne smije se prepustiti stihiji. Iskreno zahvaljujem svima koji su zaduženi za realizaciju navedenih projekata na čelu sa gradonačelnikom i njegovim suradnicima koji vrijedno i marljivo odrađuju svoju zadaću kako bi svima bilo bolje. Zahvala i svima koji na bilo koji način doprinose kvaliteti života u našim Kaštelima, Hrvatskoj vladi, Saboru, našoj županiji i županu, kao i ostalim institucijama i društvima, javnim i privatnim, koje djeluju na prostoru naše lokalne zajednice. Sve vas još jednom pozdravljam i želim ugodan ostatak dana. Zdravi i veseli bili. Hvala gospodine Udovičiću, a sada pogledajmo filmski prikaz najvažnijih zbivanja u našem gradu kroz proteklu godinu. Grad plodnih polja, izuzetnog geografskog položaja, izrazito duge obale i idealnih uvjeta za život, kroz povijest je privlačio najpoznatije vladare koji su upravo na ovim prostorima odlučili izgraditi svoje carstvo. Jedan od njih bio je i knez Trpimir, koji se sebe naziva Milošću Božijom knez Hrvata u povelji izdanoj 4. ožujka 852. godine u Bijačima na mjestu crkve Svete Marte, gdje je knez stolovao i gdje je nastala najstarija isprava hrvatskih vladara. Upravo na ovaj datum slavimo Dan grada Kaštela. Proteklih godina ovaj grad je doživio pravi preporod u svim segmentima, počevši od spajanja na vodovodnu i kanalizacijsku mrežu, uređenja obale, prometnica duž cijelog grada, izgradnje i opremanja dječjih igrališta i parkova, uvođenja reda u odlaganje i odvoz otpada, pa sve do provedbe pronatalitetne, demografske i razvojne gospodarske politike. U proteklom razdoblju Kaštelani su dobili 2 vodospreme. U Kaštel Gomilici izgrađena je vodosprema i crpna stanica, a stanovnici su se počeli spajati na vodovodnu mrežu. Projekt je vrijedan oko 15 milijuna kuna i financiran isključivo sredstvima iz gradskog proračuna. Više od 7 milijuna kuna grad je izdvojio za izgradnju 2. vodospreme u Rudinama. Radovi su započeli u ljeto prošle godine, a sve bi trebalo biti gotovo za godinu dana.
U posljednje 4 godine zabilježeno je oko 1000 priključaka na vodovodnu i kanalizacijsku mrežu, a planirano je da se kroz godinu dana izgradi preostala infrastruktura, nakon čega će svi stanovnici grada imati riješeno pitanje vode i kanalizacije. Kaštela su najveće gradilište u Dalmaciji s 80 aktivnih lokacija. Osim radova na vodoopskrbnoj i kanalizacijskoj mreži koji su najbrojniji, najviše se ulaže u uređenje 17 km duge kaštelanske obale. U tijeku je priprema dokumentacije i prikupljanje dozvola za uređenje obale Kaštelšta Filić Gabine, nakon čega slijedi izrada idejnog projekta i ishođenje lokacijske dozvole. Samo za izradu idejnog projekta osigurano je 150.000 kuna, a riječ je o složenom pothvatu koji je u početnoj fazi. Njegovim završetkom ovaj dio obale poprimit će moderan izgled kako i dolikuje europskom turističkom gradu. Završeni su radovi na projektu sanacije obalnog zida istočno od kule Rotondo u Kaštelšta Filiću. U sklopu projekta sanirana je obala, tako da je izgrađen novi podmorski i nadmorski zid, zaštita od valova i šetnica u zaobalju obalnog zida. Grad je za ovu svrhu izdvojio nešto manje od 1 milijun kuna. Krajem godine započinju radovi na projektu koji će potpuno promijeniti vizuru grada. Uređenje obale na potezu od Kule Čipiko do Kaštel Starog jedna je od najzahtjevnijih investicija. Obala će se jednim dijelom nasipavati, bit će proširena oko 20 metara u more, čime će se stvoriti nekoliko tisuća metara kvadratnih nove površine. Tako će ovaj dio grada dobiti sasvim novi izgled. Radovi u Luci u Kaštel Starom ulaze u posljednju fazu. Ovaj projekt je vrijedan i oko 50 milijuna kuna, što ga čini najvećim projektom Lučke uprave Splitsko-dalmatinske županije od njenog osnivanja. Osim novih vezova, jedan dio obale osigurat će se za brodare i nautičare, a 9.500 kvadrata obale bit će obloženo kamenom. Grad će za ovu namjenu izdvojiti 14 milijuna kuna. Završena je i druga faza radova na uređenju plaže Glavica u Kaštel Lukšiću, u što je ukupno uloženo 10 milijuna kuna, a građani su dobili jednu od najmodernijih plaža u našoj županiji. Uređenje obale nastavlja se i u Kaštel Kambelovcu, a priprema dokumentacije za uređenje Sućuračke rive u završnoj fazi. U planu je uređenje obalnog pojasa od Sokolane do Gojače u svrhu zaštite od plavljenja, što obuhvaća površinu od preko 13.000 metara kvadratnih prekrasne šetnice i moderno uređenog okoliša. Vila Nika u Kaštel Starom uskoro će opet zablistati. Pri samom kraju su radovi na uređenju ove secesijske građevine, koja će imati poslovno-društvenu namjenu, gdje će se smjestiti uredi turističke zajednice i višenamjenska dvorana s pomoćnim prostorijama. Ukupna vrijednost radova je gotovo 5 milijuna kuna. Prepoznatljivi kaštelanski biser Dvorac Kaštilac, koji je obišao cijeli svijet zahvaljujući Igri prijestolja, doživio je pravi procvat proteklih godina. U obnovu kule i opatičke kuće u Kaštel Gomilici uz dozvolu konzervatora uloženo je više od 3,5 milijuna kuna. Posljednjih dana u tijeku su radovi na kanalizacijskoj mreži vrijedni 7 milijuna kuna, kako bi se građani mogli spojiti na gradsku mrežu fekalne odvodnje u sklopu ekoprojekta agencije Eko Kaštelanski zaljev. U posljednje 2 godine čistoća cijelog grada je na zavidnoj razini. S radom je započela gradska komunalna tvrtka Zeleno i Modro, koja je pokrenula velike pozitivne promjene po pitanju prikupljanja i odvoza otpada. Više nema kontejnera na gradskim ulicama. Svako domaćinstvo dobilo je svoje spremnike, a novo otvoreno reciklažno dvorište u Rudinama uvelike je pomoglo povećanju stope od 50% odvojeno prikupljenog otpada. Planirana je izgradnja još jednog reciklažnog dvorišta na području Kaštel Sućurca, a grad zajedno s tvrtkom Cemex sudjeluje u izgradnji prvog reciklažnog dvorišta za građevinski otpad.
Radovi na proširenju groblja u Kaštel Kambelovcu u završnoj su fazi. Gotovo 10 milijuna kuna grad Kaštela je uložio u ovu investiciju. Od otkupa zemljišta preko izgradnje ukopnih mjesta pa sve do uređenja staza i ogradnih zidova. Više od pola milijuna kuna uloženo je u uređenje groblja u Kaštel Gomilici, a uskoro kreće proširenje groblja u Kaštel Lukšiću. Posljednjih godina podaci Državnog zavoda za statistiku pokazuju da je grad Kaštela u samom vrhu gradova u Republici Hrvatskoj po stopi prirodnog prirasta, kao jedan od gradova s najvećim brojem novodoseljenih stanovnika, što ga stavlja na listu najpoželjnijih gradova za život. Rezultatima su doprinijele pronatalitetne mjere grada Kaštela, na čijem je području uređeno više od 30 parkova i dječjih igrališta. Završena je izrada idejnog rješenja glavnog i izvedbenog projekta za Park Milinkovo u Kaštel Gomilici, za što će grad Kaštela izdvojiti više od 200 tisuća kuna. Uređenjem će biti obuhvaćen prostor sa sadržajima za djecu, parkiralište, opremljeno igralište, teniski teren, ugostiteljski objekt i zelene površine. Povećane su jednokratne naknade za novorođenu djecu, a jedna od mjera je i naknada u iznosu od 500 kuna za majke koje ostaju kod kuće do treće godine djetetova života. Status posvojitelja izjednačen je sa statusom roditelja. Grad je ove godine povećao iznos i broj stipendija, sufinancira javni prijevoz, kupnju radnih bilježnica, putne troškove za Erasmus, produženi boravak, a nakon proglašenja pandemije na proljeće prošle godine, roditelji su bili oslobođeni plaćanja vrtićke naknade za vrijeme kada djeca nisu pohađala vrtić. U odgoj i obrazovanje 2020. godine uloženo je više od 30 milijuna kuna, dok je nešto manje od 3 milijuna kuna grad uložio u demografske mjere. U vrijeme pandemije uvedene su brojne mjere i olakšice, kako građanima, tako i poduzetnicima, od jednokratnih novčanih potpora preko oslobađanja plaćanja najma i komunalne naknade. Tijekom protekle godine, samo za potpore gospodarstvenicima, izdvojeno je gotovo 2,5 milijuna kuna. Ovo je samo jedan mali dio rezultata u prethodnom razdoblju i dio budućih planova za nadolazeće razdoblje. Zato s punim pravom možemo reći da je Kaštela grad bogate prošlosti i svijetle budućnosti. Dame i gospodo, pozdravimo i gradonačelnika grada Kaštela, gospodina Denisa Ivanovića. Poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani župane, dragi prijatelji, gradski vijećnici, uzvanici i predstavnici medija, sve vas skupa pozdravljam i dobrodošli na svečanu sjednicu Gradskog vijeća povodom Dana grada Kaštela. Posebno pozdravljam sve hrvatske branitelje i roditelje poginulih hrvatskih branitelja. Ove godine smo u nešto skromnijem izdanju nego prethodnih godina zbog epidemioloških uvjeta, ali vjerujem da će se sve brzo vratiti u normalu. Unaprijed bi čestitao svim ovogodišnjim dobitnicima nagrade grada koji su svojim zalaganjem i predanim radom pridonijeli stvaranju boljih i ljepših Kaštela. U promotivnom filmu vidjeli smo neke od važnijih investicija koje su ostvarene u prethodnom razdoblju, ali i planove za godinu pred nama. Ono što je i dalje prioritet u mom radu je podizanje standarda života građana, a kako bi osigurali osnovne preduvjete, potrebna su velika ulaganja u svim segmentima. Kriza izazvana pandemijom sve nas je pomalo usporila, ali nije zaustavila ni jedan važniji gradski projekt. Posebno me veseli da je projekt aglomeracije Kaštela Trogir ušao u drugu fazu. Prije mjesec dana započeli su radovi na izgradnji dijela vodoopskrbe i odvodnje za područje Kaštel Sučurca, Gomilice i Kambelovca, a od početka prve ugovorne faze južno od državne ceste D8 do mora do danas je već izvedeno oko 5 km kanalizacijske mreže, čime su stvoreni preduvjeti za gotovo 500 kanalizacijskih priključaka. Istovremeno rekonstruirano je oko 2 km vodovodne mreže.
Osim toga, ovim projektom napokon će doći kraj i svim onim ekološkim problemima u Kaštelanskom zaljevu. Svim ovim radovima za približno 2,5 godine Kaštela će u potpunosti biti pokrivena odgovarajućom vodovodnom i kanalizacijskom mrežom. U tijeku je izrada projektno-tehničke dokumentacije za 16 ulica na području cijeloga grada koje nisu obuhvaćene projektom aglomeracije. Taj dio u cijelosti financira grad Kaštela, a nešto više od 2 miliona kuna osigurano je samo za izradu dokumentacije. Komunalna infrastruktura je dio koji zahtjeva najviše financijskih ulaganja. Započeli su radovi na uređenju Dudanovog parka u Kaštel-Kambelovcu. Planirano je uređenje zapuštene površine od gotovo 6000 metara kvadratnih, koje će biti namijenjena za javne sadržaje na koje je planirana ljetna pozornica, prostor za održavanje manifestacija s gledalištem, tihi perivoj i potporni zid. Investicija iznosi oko 3 milijuna kuna, a financira se iz EU fondova, dok će grad Kaštela izdvojiti 15% vlastitih sredstava. Također, iz EU fondova je osigurano preko 3 milijuna kuna za uređenje i prezentaciju povijesnog lokaliteta Balavan. U tijeku su radovi na uređenju pristupnog puta, a sve će biti završeno do ljeta. Nakon što je uređen istočni ulaz u grad u Kaštel-Sučurcu, nastavlja se rekonstrukcija preostalog dijela ceste doktora Franje Tuđmana na dionici Dom zdravlja Rimski put u duljini od 500 metara, za što ćemo izdvojiti 12 milijuna kuna, a radovi bi trebali započeti do kraja ovoga mjeseca. Uskoro započinje izgradnja južnog nogostupa u Kaštel-Kambelovcu, nakon čega bi skoro cijela Tuđmanova cesta koja je u nadležnosti grada bila sanirana i primjereno uređena uz asfalt i nogostup. Predali smo zahtjev za građevinsku dozvolu za izgradnju vodoopskrbnog cjevovoda u ulici Kamberovo šetalište, za nadogradnju dječjeg vrtića Trešnjica u Lukšiću te ulici Put Svete Lucije u Štafiliću i Grgu Raninskog u Kaštel-Starom. Svi koji se u gradu bave kulturom znaju da nam je potreban jedan multimedijalni centar. Ovom prilikom mogu i najaviti da je u tijeku priprema dokumentacije za pokretanje postupka javne nabave za uređenje kulturnog centra u Kaštel-Lukšiću, a radovi u vrijednosti 11 milijuna kuna započinju krajem ljeta. Projektom predviđena sanacija i uređenje prostorija unutar postojeće građevine za potrebe organiziranja kulturnih manifestacija. Udruge koje djeluju u ovom gradu nositelji su kulturnog života i ovom prilikom bi zahvalio svima na odličnoj suradnji svih ovih godina. Posebna zahvala ide svim braniteljskim i udrugama proisteklim iz Domovinskog rata, jer vaš doprinos našoj zajednici je izniman i na tome vam od srca hvala. Zadnjih nekoliko godina statistički pokazatelji govore da su Kaštela sve mlađi grad. Niz je razloga, ali i mi smo pridonijeli s određenim demografskim mjerama koje smo uveli u posljednje vrijeme, a ono što me posebno veseli je činjenica da smo u kratkom periodu uredili više dječjih igrališta, parkova i općenito prostora za najmlađe. U posljednje 4 godine započeli smo s ukupno 80 važnih projekata na području grada, što je zaista respektabilna brojka. Nešto od toga je završeno, ali za većinu projekata treba vremena jer su radovi zahtjevni i dugotrajni. Uvijek kažem, važno je da se radovi odvijaju i da naši sugrađani iz dana u dan vide pozitivne pomake. Često nam stižu pohvale od naših gostiju koji turistički borave u Kaštelima. Mislim da nam je to najljepši kompliment i dokaz da idemo u pravom smjeru. Nemamo izbora, svi zajedno moramo gurati ovaj grad prema boljoj, ljepšoj, ugodnijoj i sigurnijoj budućnosti. Hvala vam svima od srca što ste uveličali ovaj događaj koji slavimo Dan našeg grada, a ovim putem svim Kaštelankama i Kaštelanima čestitam Dan grada Kaštela. Hvala. Hvala gospodinu Ivanoviću, a sada će nam se prigodnim riječima obratiti izaslanik premijera Republike Hrvatske, župan Splitsko-dalmatinski, gospodin Blaženko Boban. Prošlogodišnja
Svečana sjednica Dana grada Kaštela je bila posljednja sjednica na području Splitsko-dalmatinske županije u staro normalnim uvjetima. E pa neka po toj formuli i ova sjednica bude posljednja po novo normalnim uvjetima na području Splitsko-dalmatinske županije i to želim svima vama i svim stanovnicima Splitsko-dalmatinske županije, jer onda znači da je ova epidemija pri svom samom kraju. Nadat nam se tome. Poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani predsjedniče gradskog vijeća, poštovani gradonačelniče, svi vijećnice, vijećnici, predstavnici braniteljskih udruga i drugih udruga s područja grada, srdačno vas pozdravljam u svoje osobno ime, u ime svih djelatnika Splitsko-dalmatinske županije, ma reći ću u ime puka Splitsko-dalmatinske županije, ali također vas pozdravljam i u ime predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića, s kim sam, evo, dolazeći ovdje se čuo i rekao mi, molim te, pozdravi nam Kaštelane. Grad Kaštela je uistinu, bez ikakve patetike i floskula, grad koji cvjeta i raste, grad koji uistinu iz dana u dan se vidi prosperitet i vidi se razvoj. Mnogi me pitaju zbog čega je to tako. Pa jednostavna je formula. A možete usporediti i s nekim drugim gradovima na području ne samo naše županije, nego i šire. Raditi na projektu demografskom, raditi na projektu pristupa mladim ljudima i djeci je osnovna formula razvoja pojedine lokalne zajednice. Iz dva razloga. Svi ovi prekrasni projekti koji smo vidjeli ovdje u filmu hvale vrijedni, čemu bi služili ako za 15, 20, 30, 50 godina ne bi tu bilo nikoga? Ne bi imao ko raditi, opsluživati i uživati u tim projektima. A s druge strane, porast stanovništva, demografski, mlade obitelji, mladi ljudi, oni su jednostavno, neovisno o tome tko je na čelu grada, motor pokretač potreba u razvoju lokalne zajednice i sredine u kojoj se živi. Oni su ti koji svojim pristupom, svojim bivanjem na određenom prostoru ukazuju na potrebe i vrtića, i igrališta, zabavišta, infrastrukture i svega ostalog. Usporedite neke gradove i u županiji, pa i u cijelom Hrvatskoj, pa ćete vidjeti da se u pravilu u žurbanije i brže razbijaju gradovi gdje je demografska slika povoljnija. Imate tu i u našem susjedstvu, ovdje, imate tu i u mnogim drugim sredinama, poglavito i gore u sjevernom dijelu Hrvatske. Svaki onaj grad koji kroz svoj razvoj se percipira kao pozitivan i u pravilu ima i pozitivan prirast stanovništva. Zbog toga je to bitno. Agilnost ove lokalne uprave na čelu sa gradonačelnikom Denisom Ivanovićem, Denis stavi malo bumbaka u uši da reče i meni je više dosadilo. Svako treći dan, župane, kad ćemo početi u Gomilici dom zdravlja, kad ćemo početi u Gomilici školu, Gomilicu, kad će luka pri samom kraju, toliko energije, toliko upornosti, svaka čast Denis. I to je, ću ti sada odgovoriti ovdje na svečanoj sjednici, zasigurno u ovom razdoblju ispred nas ide i dom zdravlja, troškovnik je gotov, ide i škola, a što se tiče same luke koje financira Splitsko-dalmatinska županija, odnosno Lučka uprava Kaštel Starom, sam si rekao u završnoj fazi. No, ono što je jako bitno, da je Denis i njegove stručne službe prepoznale i vrijednosti europskih fondova. Danas, u ova vremena,
Da li bi mi mogli zamisliti, s obzirom na gospodarstvo, na sve ono što se oko nas događa s obzirom na pandemiju, kako bi mogli iz matičnih sredstava razvijati ovakve projekte? Ma kako bi mogli uopće normalno funkcionirati? Danas tek vidimo vrijednosti Hrvatske u Europskoj uniji. Danas tek vidimo lokalne zajednice koji su to shvatile vrlo ozbiljno i pristupile izradi projektne dokumentacije i apliciranja tim sredstvima u Europsku uniju, da je to pravi put. Kaštelani su to uistinu shvatili i zato bilo bi dobro da je gradonačelnik ovdje iznio podatak o svih ovih projekata i vrijednosti, koliko sredstava otpada na matična, bilo nacionalna ili lokalna sredstva, a koliko na sredstva Europske unije. Pa bi vidjeli i znali usporediti o čemu se radi. Svima skupa želim uistinu, poštivajući i sve, vidimo ovdje i Gorsku službu spašavanja, i vatrogasce, i sve druge ustanove, Crveni križ, sve druge ustanove i institucije na području Kaštela koji ne samo da djeluju i rade na području Kaštela, nego su od izuzetne vrijednosti i izuzetne pomoći svima na području Splitsko-dalmatinske županije, nažalost u proteklom periodu i mandatu, i mom i Denisovu, bili su ključni faktor, počevši od požara, poplava i ovog sad nesretnog COVID-a, i time su pokazali da su ta naša organizirana zaštita kroz vatrogasce, civilnu zaštitu, Gorsku službu spašavanja, sve druge čimbenike, zaista jedni od najboljih u Republici Hrvatskoj. To smo mogli vidjeti na ovom potresu u Petrinji i oni koji smo gore bili, vidjeli smo da uistinu na najfrekventnijim točkama tog potresa su mogao naći našeg čovjeka iz ovih službi. Hvala vam od srca i vama iz službi, hvala svim braniteljima, vijećnicima, vama gradonačelniče, a i svima skupa, neka je sretan dan grada Kaštela i neka vas Bog sve skupa poživi. Živjeli. Hvala naravno i gospodinu Bobanu, a prigodne riječi uputit će izaslanik Sabora, izaslanik predsjednika Sabora, potpredsjednik Sabora Republike Hrvatske, gospodin Ante Sanader. Poštovani župane, izaslaniče premijera, uvaženi predsjedniče gradskog vijeća, gradonačelniče, dogradonačelnici, uvaženi vijećnici, dame i gospodo, evo izuzetna mi je čast, kako ste čuli, da vas mogu pozdraviti u ime predsjednika Hrvatskog sabora i svoje ime. I evo svima vama, a preko vas gradonačelniče i svim kaštelanama i kaštelankama, čestitam dan grada Kaštela i neka vam provedu u zadovoljstvu i u novim uspjesima. Evo, na samom početku uvijek je pristojno sjetiti se onih koji su najzaslužniji za slobodnu Hrvatsku i za mogućnost da slavimo u slobodnoj i samostalnoj Hrvatskoj ovaj naš dan grada Kaštela, pa se prisjećam svih poginulih hrvatskih branitelja, pozdravljam sve obitelji poginulih branitelja i sve vas branitelje invalide Domovinskog rata. Pozdravljam evo i prvog predsjednika općine u slobodnoj Hrvatskoj, općine Kaštela, tada gradonačelnika tadašnjeg Veselka Andromaka, jer koliko se sviđa, on je da prijedlog da bude Trpimirova darovnica, dan kad ćemo mi Kaštelani se ujediniti oko jednog dana koji će biti naš dan za proslavu. U ovoj prilici mogu samo čestitati, evo, gospodine predsjedniče gradskog vijeća za uspješno vođenje gradskog vijeća, za stabilnost koju ima gradsko vijeće u ovom proteklom periodu, zadnje 4 godine, čestitam i svim vijećnicima i vijećnicama i opozicije i pozicije, jer koliko sam uspio pratiti, odluke su donosivane jednoglasno, što potvrđuje mudrost, vašu pamet i odlučnost, a i omogućilo je da se onda realiziraju svi projekti, pa čestitam gradonačelniku, s njegovim pomoćnicima, do gradonačelnicima i svim pročelnicima i svim ljudima iz gradske uprave i svim javnim poduzećima koji su ostvarili ovako vrijedne rezultate koje smo mogli vidjeti i na slici,
a koje smo čuli iz riječi gradonačelnika danas ovdje, tako da Kaštela mogu biti ponosni, da se u Kaštelima radi, gradi, da nema svađe, nego da se jedinstveno, evo, realiziraju svi ti projekti koji su na dobrobit grada. Zahvaljujem i županu našem na, evo, razumijevanju za projekte grada Kaštela, za sve ono što je pomogao kroz svoj rad kaštelanskim projektima i za uspješno vođenje naše županije. Evo, sa razine države vidjeli ste kroz projekt aglomeracije i sve ovo koji su državni projekti u vremenima gospodarske krize i epidemiološke krize, se radi sve da standard građana se zadrži i poveća u sljedećem periodu, gdje nam je vrlo važno, evo, da je Hrvatska članstvo Europskoj uniji, kako je rekao i župan, uspjela realizirati niz projekata i da smo sad pred novim financijskim razdobljem koje Kaštela moraju iskoristiti i aplicirati na projekte koje su značajni, koje smo vidjeli ovdje da se planiraju u sljedećem periodu, jer je sredstava dovoljno. Imamo i snagu, Hrvatska je najmlađa članica Europske unije, ali je svojom, evo, i politikom i mudrošću uspjela dobiti potpredsjednicu Europske vlade, to znate da je Dubravka Šuica potpredsjednica Europske vlade, tako da imamo snagu za realizaciju i privlačenje sredstava iz Europske unije. Evo, u uvjerenju da će se sve to realizirati, ostvariti, želim vam realizaciju svih vaših projekata, ja vas pozdravljam, zahvaljujem, još jednom čestitam i nek vas čuva dragi Bog, a ovim našim dobitnicima nagrada čestitam i želim zahvaliti za sve ono dobro što su napravili u proteklom periodu, zato su i prepoznati, posebno je drago da je Tonči Burić, uvaženi doktor, naš profesor, dobitnik nagrade za životno djelo, a i svima ostalima. Evo, ovdje mi je danas rekla jedna od dobitnica, profesor doktor Ivana Kružić, naša kaštelanka Anterička, da je pokrenula proceduru da u Kaštela dođe jedan sveučilišni studij, gdje je gradonačelnik već priprema prostor, pa onda je to, Kaštela će postati sveučilišni grad, evo, upravo zahvaljujući vrijednim našim građanima, ljudima koji rade i grade za ovaj grad. Živjeli i sretno! Hvala gospodinu Sanaderu. Predstavnika gradova prijatelja, nažalost, ove godine nemamo osobno prisutnih, no stigli su njihovi brojni telegrami, podrške i čestitke, a gradovi Zaprešić i Kiseljak nisu propustili priliku ni ovu godinu svojim novčanim donacijama potpomognuti rad udruga i ustanova na području našeg grada. Tako je grad Zaprešić uputio vrijednu donaciju u srednjoj školi Braće Radić za obnovu kuhinje, a općina Kiseljak donacijom pomaže udruzi Sveti Jeronim za skrb oko beskućnika. Od srca im zahvaljujemo. Slijedi nam podjela javnih nagrada i priznanja za 2020. godinu, pa molim gradonačelnika i predsjednika gradskog vijeća da nam budu pripravni podijeliti i nagrade. Krećemo sa skupnim nagradama grada Kaštela za 2020. godinu. Za osobit doprinos u promicanju i očuvanju kulturne baštine, netaknute izvorne arhitekture, tradicije i identiteta sela, skupna nagrada grada Kaštela za 2020. dodjeljuje se udruzi za revitalizaciju sela Opor Botići. Nagradu će preuzeti potpredsjednik Niko Botić. Udruga za revitalizaciju sela Opor Botići djeluje od 2009. godine i ima za cilj zaštititi i obnoviti i revitalizirati selo Opor u narodnom znaku kao selo Botići. Udruga već 11 godina organizira i kulturnu manifestaciju Dani Luke Botića koja promovira njegov lik i djelo. Za izuzetne rezultate i sportska postignuća u odbojci kroz 70 godina postojanja, skupna nagrada grada Kaštela dodjeljuje se odbojkaškom klubu Kaštela, a nagradu će preuzeti gospodin Nikola Višić, predsjednik kluba. Klub Kaštela je u 2020. proslavio 70. obljetnicu postojanja, najstariji je ženski sportski klub u Kaštelima i jedan od najuspješnijih ženskih klubova u Hrvatskoj. Kroz svoju bogatu sportsku povijest iznjedrio je veliki broj odbojkašica, trenera i sportskih djelatnika od kojih mnogi treniraju ili treniraju u vojnom svijetu. Ja ću samo napomenuti da radi ovih epidemioloških mjera molim sve nagrađane da zauzmu svoje mjesta
kojima ćemo zajednički fotografiju obaviti vani da ne bi bilo da nismo bili na distanci. Evo, ako vam to nije problem, hvala vam lijepo. Znači zajedničko fotografiranje svi zajedno vani na zajedno. Za osobit doprinos u promicanju i očuvanju povijesne istine o Domovinskom ratu i kulturnih vrednota Hrvata, skupna nagrada grada Kaštela za 2020. dodjeljuje se Dragovoljačko-braniteljskoj udruzi Stina Bratišća. Dobrovoljačko-braniteljska udruga Stina Pradidova kroz istraživanja i suradnju s istraživačima daje doprinos promicanju hrvatske povijeste istine o Domovinskom ratu i stradanjima Hrvata u Drugom svjetskom ratu. Kroz obilježavanje svih značajnijih državnih blagdana i događaja Domovinskog rata te očuvanje kulturne povijesne baštine, udruga promovira kulturne vrednote Hrvata i hrvatske identitet. Slijede nam osobne nagrade grada Kaštela za 2020. Za izuzetne rezultate i sportska postignuća u džudu nagrada se dodjeljuje Nikoli Zorotoviću. Nikola Zorotović rođen je 2002. godine i odličan je učenik srednje pomorske škole. Član je judo kluba Kaštela od 2011. godine. Bio je prvak Hrvatske u svim uzrastnim skupinama i to od dječaka do seniora. U današnjoj karijeri osvojio je 107 medalja i to 54 zlatne, 27 srebrnih, 26 brončanih te brojne ekipne pehare. Prema kategorizaciji Hrvatskog olimpijskog odbora, trenutno ima status vrhunskog sportaša. Za osobit doprinos u razvoju medicinske i zdravstvene skrbi, osobna nagrada grada Kaštela za 2020. dodjeljuje se doktorici Boželji Care. Mi se ispričavamo u ime doktorice Care, ona je u zadnji trenutak javila da je izdravstvo spriječena, stoga ćemo samo učiniti nagradu. Dakle, doktorica Božena Care, liječnica je opće medicine u Domu zdravlja u Kaštelu Starom, za vrijeme Domovinskog rata, samo te godine je pomagala osobama koje su morale napustiti svoje domove, te je vodila komandu za promjenike u Kaštelu. Kao koordinator pri Crvenom križu Kaštela, obratno djecom, za osobit doprinos i nesebično zalaganje za kvalitetan život osoba treće životne dobi, osobna nagrada grada Kaštela za 2020. dodjeljuje se gospodinu Mati Tarašu. Mati Taraš je svojim nesebičnim volonterskim radom tijekom 15 godina kao član i predsjednik udruge umirovljenika Lažani Kaštel Kandrovac dao veliki doprinos na poboljšanju kvalitete života osoba treće životne dobi i ostalih sugrađana. Član je skupštine Matice umirovljenika Hrvatske, organizirao je brojne izlete, hodočašća, boravke u Toplicama, odlazak na kazalište predstave studenta umirovljenika te razna društvena događanja. A koliko čujemo, gospodin Taraš će organizirati danas jednu veliku svečanost, a to je povodom njegovog rođendana. Sveučilišnog odjela za najbolji znanstveni i nastavni rad. Još jednom čestitke.
te priliku pristajanja katamarana Novalja u Zadarsku luku u putničkom salonu, osobno svijestio se stari gospodin, čuši povike konobara Mate Potokavena, katamarana, ovaj je održao samo usput nazvavši brojku. U salonu je položio nesvišnjeno gospodin na vodin, počeo postupak reanimacije, te je Aktivno sudjeluje u radu društvenog osnivanja 1944.
doprinos daju u izgradnji planinarskog doma Putar i razvoju promicanja planinarstva, te za svoj predani rad i zasluge je nagrađen najvećim planinarskim priznanjem paketom Hrvatskog planinarskog saveza. Profesor Ivo Pleper bio je dugogodišnji predsjednik udruge za očuvanje kulturne baštine Odbor u Kaštelu Stožu. Daje veliki doprinos u na realizaciji kulturne povijesne baštine, posebno na arheološkim istraživanjima na lokalitet Putar i Crnice Svetog Kulja. Sudjelovao također i određenje župne riznice u kojoj su pohranjeni brojni vrijedni arheološki nalazci kao trajna baština Hrvatske etnoštatske komisije. Zbog izuzetnih zasluga i doprinosa u Domovinskom ratu i dobrovoljnom vatrogasnom društvu Mladost Kaštel Sućurevski, posmatno se Nediljko Kovačev rođen je 1954. godine, a sa nepunih 14 počeo je pjevati u župnom zboru u Kaštel Lukšiću, čiji je član i danas. U župi uznesenja Blažene Djevice Marije u rodnom Kaštel Lukšiću, istaknuti je pjevač, voditelj pučkih pivača, istaknuti čuvar iskonskih napjeva izvornog pjevanja, a kroz volonterske nastupne i humanitarne koncerte sa pučkim pivačima Svete Cecilije, diljem Hrvatske dao je izniman doprinos u očuvanju sakralne glazbene baštine. Za svoje pjevačko i humanitarno djelovanje dobio je brojna priznanja i zahvalnice, između ostalog na gradskoj, županijskoj i lokalnoj razini i kao dobrovoljni darivatelj krvi. Čestitamo gospodinu Kovačevu. A pjevat ćemo do godine, ako Bog da, duplo. Može. I na posljedku imamo još jednu nagradu za životno djelo. Za izniman doprinos u zaštiti, istraživanju i promociji kaštelanske kulturne baštine, nagrada Grada Kaštela za životno djelo 2020. dodjeljuje se doktoru znanosti Tonču Buriću. Doktor znanosti Tonči Burić
Radni vijek je proveo u Muzeju hrvatskih arheoloških spomenika. Kao arheolog i povjesničar, većinu svog znanstvenog i stručnog rada i interesa usmjerio je na istraživanje srednjevjekovnih nalazišta na području Kaštela, između ostalog lokaliteta na Putalju, Birnju, Ostrogu itd. čime je doprinio promociji kaštelanskih lokaliteta i kaštelanske kulturne baštine. O rezultatima svojih istraživanja izlagao je na brojnim znanstvenim skupovima te stručnim vodstvima po lokalitetima. Objavio je 70 znanstvenih, stručnih i preglednih radova te dvije knjige, monografija Svetog Jurija od Putalja i Trogirski distrikt u srednjem vijeku do 1537. Jedan je od utemeljitelja Društva za očuvanje kulturne baštine Bijači, a od 2012. godine do danas predsjednik je društva. Urednik je Kaštelanskog zbornika, jedine stručno-zdravstvene publikacije koja informira o kaštelanskim kulturnim i društvenim zbivanjima, kao i o temama iz kaštelanske prošlosti i baštine. Evo, velike čestitke doktoru znanosti Tomši Buriću. I zamolit ćemo ga da u ime svih nagrađenih obrati nam se sa nekoliko riječi. Izvolite. Lijepo vas svi skupa pozdravljam. Dame i gospodo, poštovane sugrađanke i sugrađani, cijenjeni gosti. Dopala me časna zadaća kazati nekoliko prigodnih riječi u ime svih ovogodišnjih dobitnika nagrade grada Kaštela, kojima najsrdačnije čestitam na tom priznanju. Prije svega želimo zahvaliti na nagradama kojima smo počašćeni i kroz koje je prepoznat naš rad u različitim segmentima javnog interesa u kojima smo kao pojedinci dali svoj doprinos. Nagrada grada kruna je jednog razdoblja u kojemu smo svojim djelovanjem podarili gradu u kojem živimo dio svoje kreativnosti pretočene u različite vidove društvenog i kulturnog rada, znanstvenog i duhovnog stvaralaštva. Osim što nam te nagrade pružaju osjećaj zadovoljstva, poput primjerice nekoga vrhunskog rezultata u sportu, one znače i moralnu obvezu da se ne uspavamo na tim postignutim rezultatima, već da nastavimo i dalje djelovati s još većim entuzijazmom u onim granama društvene stvarnosti u kojima smo i dobili ovogodišnje nagrade. Djelovati na javnom društvenom planu, ostvarujući dijela i rezultate od opće koristi za zajednicu kojoj kao pojedinci pripadamo, trebalo bi predstavljati nesebično davanje u svim cjelinama kojima pripadamo, od obitelji, mjesta, grada, županije, države pa i šire. U tom davanju, da bi bilo iskreno i potpuno, ne smije se tražiti materijalni uzvrat. Ona mora biti dar zajednici kojoj osoba pripada, u ovom slučaju gradu Kaštela. Vrijeme i trud uloženi u to, ako počivaju na čvrstim temeljima, biti će prije ili poslije prepoznati i valorizirani. Cijenjena publiko, poštovani laureati, dozvolite mi da vam od srca čestitam dan našeg grada, stasalog na prostoru gdje je bilo jedno od najvažnijih političkih središta Hrvatske države u ranom srednjem vijeku za vladavine dinastije Trpimirovića. Od vladarskih Bijača i starohrvatskih sela na Kozjaku preko 7 Kaštela dođe smo danas do grada Kaštela. A drevnu Klišku županiju iz 9. stoljeća, koje je i prostor Kaštela pripadao, naslijedila je Splitsko-dalmatinska županija. Stoga neka i ove nagrade budu nama ovogodišnjim dobitnicima, ali i onima koji su ih već dobili ili će ih dobiti, poticaj da i dalje ustrajemo na javnom dobru i djelovanju za prosperitet i sretnu budućnost tih naših bisera, mile nam i lijepe naše. Živjeli. Od srca hvala gospodinu Tonči Buriću. Još jednom velika čestitka svim koji su nagrađeni danas, a sada poslušajmo himnu grada Kaštela. Thank you.
Bilo je to sve što smo pripremili za danas. Zamolit ću samo sve naše laureate da nam se odmah, ako je moguće, spuste dolje ispred zgrade radi zajedničkog fotografiranja. Svima vama, dragi gosti, želim ugodan boravak u našem danu i želim da se dogodine vidimo u puno veselijem, u punom zdravijem okruženju. Hvala vam što ste bili s nama. Ugodan ostatak dana. Pozdrav. Hvala.